Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli u studio F1. Evo vas ponovo s nama, imali ste priliku odmarati se dva tjedna, a danas opet krećemo u akciju. Što reći, Velika nagrada Britanije, 9. utrka sezone, 46. Grand Prix u Silverstonu. Ne znam jeste li znali, ali prva utrka ikad održana je upravo u Silverstonu i moram reći da je u to vrijeme tada bio prisutan i kralj, postrojio je vozače. Međutim, ako se sjećate, ako pratite naše emisije, već sam vam pričala o tome. A ono što je danas, prije no što počnemo o samoj utrci, interesantno, to je da ja kraj svoje desne strane imam jako interesantnog gosta. Nije u pitanju novi suvoditelj, već jedan mladi gospodin, Valentino Valjak. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i pozdrav gledateljima. Evo, nastavit ću s jednim pitanjem za vas, dragi gledatelji, još jednom. Jeste li znali da je Zagreb jedan od rijetkih metropola koji biti nema muzej vezan za automobilizam, nema muzeja automobila, a donedavno nije imao ni monografiju na tu temu, je li tako? Tako je, kao što ste rekli, rijetka smo nacija koja nije imala stvar koja nas obilježila kao društvo u zadnjih 100-120 godina i inicijativa je krenula iz Oldtimer svijeta da popravimo to. I vi ste upravo krenuli s popravljanjem, rezultat toga je prva monografija o automobilizmu u Hrvatskoj. Tak je, evo, prije mjeseci pol dana izašla je knjiga Povijest automobilizma u Hrvatskoj od pojave prvog automobila do 45. godine. Naslov je Bešte ljudi da auto, po toj krilatici kada su ljudi doživljavali auto kao elementarnu nepogodu na početku prošlog stoljeća. Ja ću uzeti malo monografiju da okrenemo pa da pogledamo. Knjiga znači govori od pojave prvog automobila i sve ono što se događalo kroz automobilističku kulturu, od Austro-Ugarske, Kraljevine, SHS-a, Stare Jugoslavije, Nove, Istre pod talijanskom vlasti tada. Radi se o jednom egzotičnom materijalu jer smo ušli u desetak zagrebačkih i hrvatskih obitelji s početka stoljeća, Budicke, Alma Vale, Heinzel. Tako da je u knjizi... Koliko vam je trebalo da prikupite građu i sve fotografije? Pa to je nekoliko godina rada. U knjizi je 480 fotografija, 200 kartica teksta i da je stvarno jedno građansko društvo profinjeno koje je pokretalo naše prostore na početku stoljeća i evo, mislim, prva knjiga ove vrste i to je početak našeg projekta koji smo nazvali Ferdinand Budicki. Vi ste inače zapravo usko vezani uz automobilizam. Ovo nije sad se dogodilo iznenada da ste odlučili napraviti ovakvu monografiju. Možete nam malo o tome ispričati? Pa ja kažem da sve u životu ima svoje vrijeme sazrijevanja, tako i ova knjiga. 10 godina sam prisutan na Oldtimer svijetu, vodim Oldtimer klubove i radim velike te svaku jesen u Zagrebu, imamo sinergiju svih zagrebačkih klubova kada napravimo jedan defile. Knjiga izašla iz tog jednog istraživanja te hrvatske povijesti, budući da sam vidio da te literature ne postoji, a naš konačni cilj, sveti gral ovog projekta je otvaranje muzeja automobila u Zagrebu. Tamo sam vas htjela pitati o tome. Uspjeli ste dobiti od grada 1000 kvadrata na Zavrtnici, tvornica Pluto. Tko je pokrenuo samu inicijativu? Tako, znači inicijativa isto ide iz Oldtimer kluba Ferdinanda Budicke koji je osnovan da gura cijelu ovu stvar. Paralelno sa pisanjem knjige, mi smo se borili birokratski da dobimo prostor. Prije tjedan dana gradski odbor je odlučio na temelju preporuke Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport da nam dodijeli 1000 kvadrata industrijske hale u tvornici Pluto na Zavrtnici. Radi se o jednom prostoru 3,5 km od Jelačić placa koji će u budućnosti, kad budu financijska sredstva osigurana, zaživjeti kao muzej automobila. I ono što bih htio reći, budući da muzej uvijek nekako djeluje statično, radi se o jednom prostoru koji će malo modernije funkcionirati kao živo okupljalište kompletne Oldtimer scene u Zagrebu sa svojim radionicama, izložbama, tematskim druženjima, mjesto koje će biti živahno od jutra do mraka. Ja znam da u Zagrebu postoji, zapravo tu kod nas postoji više od 1000 vlasnika starodobnih automobila. Pretpostavljam da ćete neke od vozila i tamo... Tako, znači automobili, motori, bicikli, videomaterijal, fotomaterijal, to su bazične stvari ovoga prostora, budući da cijela ova priča ide sa razine udruge sa jednom simbiozom sa gradom, ti su automobili privatnog vlasništva i ljudi iz klubova koji će se izlagati. Otprilike 40 automobila je moguće smjestiti u prostor i ti će automobili cirkulirati to. Nama je interesantno ovdje u muzeju postaviti automobile koji su obilježili ove prostore, znači automobili koji su se proizvodili na području Hrvatske, nekadašnje države i tako. Ono što je također interesantno, zapravo da imate jednog jako važnog pokrovitelja. Da. Pa evo, mislim, stvar je ozbiljna, pa smo tako i nastupili od samog početka. Prije mjeseci i pol dobili smo primanje kod gospodina Josipovića koji nas je podržao u ovoj inicijativi, dao je pokroviteljstvo i tako da jednostavno vjerujem da u simbiozi sa ljudima, vodećim ljudima grada, gradonačelnikom, gradskim uredom, da će ovo ići u pravom smjeru. Ja se nadam proljeće, ljeto sljedeće godine na onoj ozbiljnoj razini da će prostor funkcionirati. Naravno, tu sad postoji, mislim, uvijek to nekako postavlja se to pitanje, to bude uvijek problem, to financiranje.
Kako ste to riješili? Naravno, novac je bitan u sve svoje kanale i gradsku pomoć oko svega. Vjerujemo da ćemo uspjeti, jer ovo je ipak jedna, nije alternativna priča, nije komercijalna, nego kulturološka. Ovo je kulturni identitet Zagreba i Hrvatske, kroz nikad viđene materijale, nešto što treba biti turistička vrijednost i nešto čime bi se svi trebali ponositi. Svako selo danas u Francuskoj i Velikoj Britaniji ima svoj muzej, grad Zagreb ga nema. I samo iskustvo kroz ovu knjigu u zadnjih godinu dana rada, nema čovjeka koji ne podržava inicijativu, to je jednostavno... Stvari se mijenjaju na bolje u svakom slučaju. Za kraj, imali još nešto interesantno što želite podijeliti s nama? Pa ja bih rekao, vezano za emisiju Formula 1, možda će gledateljima biti interesantno, ove godine slavimo 100 godina prve hrvatske automobilističke utrke, kad se naših prvih 8 vozača uputilo od Zagreba do Varaždina, 177 km jednu rutu, i možda je interesantno reći da je već 1901. godine jedna utrka od Nice do Opatije išla kada je Hrvatska imala dva automobila. Jedan je bio u Zagrebu od Buditskoga i jedan u Varaždinu od Bombelesa. Dakle, ljudi. Tako da ono, bili smo dio tokova europskih još davnih dana. Tako, i tada se govorilo, bešte ljudi, ide auto, danas nećete takvu rečenicu čuti, ali u svakom slučaju, evo, stvarno jedna prekrasna monografija. Još bih vas htjela pitati što se same promocije monografije tiče. Promocija je bila u Skupštini grada Zagreba, za sve oni koji su zainteresirani mogu samo na Google napisati bešte ljudi da auto, od svih oldtimer foruma do Facebooka, apsolutno će se vrlo lako ući u trag gdje se knjiga može nabaviti. Gospodine Valentino, hvala što ste bili moj gost. Dragi moji i svi ljubitelji GP1 portala, imate poseban pozdrav od svih nas iz studija. Znam da ste se okupili u jako velikom broju u TV baru u Prečkom i danas ćete pratiti od tamo Formule, evo imate pozdrave. Mi se vidimo nešto kasnije, predlažem da pogledate jedan interesantan prilog o povijesti samog Silverstona koji je pripremio kolega Ivica.